землю мила. Старе славенье Домину, да ти возда светна била. Svatko, ko Hrvatsku smatra svojom domovinom, treba pridonijeti borbi za slobodu. Rudolf Perešo. I mada gdje domovine ovake, što tolike je rodila junake, kraj rana samrtnih i ljutih strava, i svježa ostala, i tako zdrava. Uz nevolju i drugih jada 300, ovako sveta, sjajna i prečista. Rikard Jorgovanić, Domovini. Hrvatska nam je prisjećamo junaka našeg Domovinskog rata, često možda i zaboravljamo da iza svakog junačkog čina ne stoje samo pojedinac i njegova odluka, nego je potpora brojnih obitelji, koje su svoje najmilije ispraćali na ratišta diljem Hrvatske, ispunjene brigom i strahom, ali i ponosom i odlučnošću, iz kojih su naši ratnici crpili snagu. Svojim činom, naš hrabri vitez učinio je veliki korak za našu domovinu, iako je time ugrozio sebe i svoju obitelj. Ostavio je povijesni trag za hrvatsku vojsku, hrvatsko ratno zrakoplovstvo i hrvatsku povijest, kada je 25. listopada 1991. godine pun poštovanja i odanosti prema domovini i svom hrvatskome narodu, a svjestan rizika, svojim migom ušao u austrijski zračni prostor te se time usprostivio zapovjedima Jugoslavenske narodne armije. Zadao je težak politički i moralni udarac agresorskoj vojci, a hrvatskim braniteljima i hrvatskom narodu povećao je vjeru, nadu i moral u najtežim danima borbe za slobodu domovine. I ministar obrane, i ministrica vanjskih poslova, i naša diplomacija vojna i obrambena radila je zadnje 2,5 godine vrlo tiho, vrlo sustavno na svim razinama. Pomogli smo na svojim razinama svi da se u Hrvatsku vrati ovaj MiG-21. U listopadu 1991. godine poruku koju je Rudolf Perešin poslao prije svega hrvatskim braniteljima, cijelom hrvatskom narodu, cijelom svijetu, ne samo Europi, ali isto tako unio nemir i demoralizirao one koji su tada kroz JNA vršili agresiju na Hrvatsku, poslao je poruku slobode, hrabrosti, snage, odvažnosti, domoljublja, svega onoga što je krasilo njega kao čovjeka i svega onoga što je krasilo sve hrvatske branitelje koji su Hrvatskoj donijeli slobodu i neovisnost. Ta poruka je danas ponovo sa nama ovdje. Njegova važna uloga u oslobodilačkoj vojno-redarstvenoj operaciji Bljesak ostaće vječno upamćena kao konkretan doprinos drugi veliki oslobađanju hrvatskog teritorija. On je svoj život dao za Hrvatsku, kao i brojni drugi koji su dali sve. Na nama je danas da, njegujući sjećanje na žrtve u Domovinskom ratu, na heroje i junake Domovinskog rata, snažimo hrvatsku vojsku, da snažimo hrvatsku policiju, da pružimo dostojanstvo hrvatskim braniteljima i njihovim obiteljima, a da mladim generacijama šaljemo poruke o vrijednostima Domovinskog rata. Ovaj avion je živući komad povijesti i simbol početaka hrvatske vojske, odnosno hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Perešinov MiG danas nema veliku materijalnu vrijednost.
Međutim, kao jedan od simbola borbe hrvatskog naroda za samostalnost, njegov povratak u Hrvatsku ima za našu državu nemjerljivu vrijednost. On je uspomena na čovjeka koji se usudio reći da je Hrvat i da ne može i neće pucati na svoj narod, na istinskog heroja koji nam je svima dao snagu. On je naše nasljeđe. On je dio tradicije, pobjednika. I sada je s nama, gdje i pripada. Pružit ćemo mu dostojan dom. Ovo je dan koji je sanjao Rudolf Perešin. Čovjek koji je trajno obilježio našu povijest, postao primjer domoljublja, hrabrosti i požrtvovnosti. Tata mi uvijek govorio, budi mirna, budi stala, žena ponosna i dostojanstvena. A ja sam danas tako uzbuđena. Srce mi hoće iskočiti. Titra kako već odavno nije. Puno je trebalo ustrajnosti, želje, istinske volje i tihe diplomacije i ljubavi da se ovo sve ostvari. I zato posebna hvala predsjedniku Vlade Republike Hrvatske gospodinu Plenkoviću, hvala ministrici vanjskih poslova gospođi Pejčinović-Burić i cijeloj Vladi. A veliki zagrljaj ministru obrane gospodinu Krstičeviću. Bez vas ko zna kada bi se ovo ostvarilo. Želim zahvaliti cijelom timu, svim ljudima koji su, dečkima, koji su na bilo koji način bili involvirani u ovaj povijesni proces, da nam se ova nebeska ptica, koja nosi obilježja vremena kojem je moj otac rekao čvrsto i bezuvjetno ne, da nam se vrati kao simbol otpora. I iako su moju obitelj zadesile 2,5 godine neizvjesnosti, nadanja, tuge, najveće moguće tuge na kraju, nikada, ali naglašavam, nikada svoju državu neću mijenjati ni za koju drugu. Jer ju volim i jer vjerujem u nju. Još se sviđam ovi priči, što bi ubi priča čača. Neboj si ne, nikud ići, pojeka me. Ja vina, crno so.